Meso prvo trebamo pripremiti. Trebamo ga našpikati. Učinimo to s komadićima pancete, češnjakom i nekoliko klinčića. Marinadu koju smo pripremili tako da smo pomiješali vino, vinski ocat i vodu, dodamo meso koje smo prethodno posolili i popaprili. U marinadu dodamo još koji lovorov list, zrno papra, klinčić. Meso ostavimo najmanje 24 sata da se marinira. Sljedeći dan meso posušimo i stavimo peći na zagrijano ulje. Važno je meso zapeći sa svih strana. Na masnoći od pečenja pirjamo luk, češnjak dok ne omekša. Potom dodamo mrkvu i celer. Zatim suhe šljive, smokve, marelice i začine. Umak od rajčice promiješamo s vinom i dodamo povrću. Dodamo sada i meso. Pirjamo sve dok alkohol ne ispari, jedno 15-20 minuta. Uz povremeno podlijevanje s vodom meso možemo na laganoj vatri pirjati oko 3 sata. A možemo i poklopljeno staviti peći, odnosno kuhati u pećnici na 160 stupnjeva, otprilike isto vrijeme. Meso sada izvadimo i na daski narežemo ga na 1 cm debele šnite. Umak možemo ili ugustiti ili razjediti dodavanjem vode. Ja sam ga zapravo usitnila, a prije toga sam izvadila i lovorov list, ali možemo ostaviti umak i kakav jest. Poslužimo meso i umak na tanjuru uz njoke. Najbolje uz njoke. Na umak možemo dodati sitno nasjeckanog peršinovog lista ili ribanog parmezana, po želji. I dakako, u slast.